Danas sam odlučila maknuti rukavice i osjetiti zemlju pod prstima dok sam sijala sjeme. Postoji nešto duboko i iscjeljujuće u tom izravnom doticaju, kao da u istom trenutku dok polažem sjeme u tlo, otpuštam i dio vlastitoga tereta. Znanstvenici kažu da zemlja sadrži mikrobe koji prirodno podižu razinu serotonina u našem mozgu, ali osim biologije tu je i osjećaj. Tekstura vlažne zemlje, njezina težina i miris, to je trenutni povratak u stvarnost. Dok vaše ruke dodiruju tlo, vaš prestaje juriti u budućnost ili kopati po prošlosti. Sijanje nije samo vrtlarenje, to je vježba strpljenja i povjerenja. Baš kao što sjemenu treba mrak i mir zemlje da bi izraslo, i našim idejama i mentalnom miru treba stabilno uporište i ponekad je potrebno povući se da bi ponovo izišli na svjetlo. Posadite nešto, dotaknite tlo, osjetite život pod prstima, jer rješenje za vaš nemir je ponekad upravo tu, u vašim rukama.